Zdravo, danas ću vam pokazati i ispričat ću vam nešto o plućnjaku. Ovo je plućnjak. Listovi su zeleni sa svijetnim pjegama, zbog čega podsjećaju na pluća. Mladi listovi sadrže puno vitamina C. Upotrebljavaju se za spravljanje čorbi, variva, pirea, a može i za salatu. Može se upotrebljavati bez ograničenja. Ne postoji mogućnost da ga zamijenite, jer samo plućnjak ima ovakve listove. Plućnjak je ljekovit i od njega se prave čajevi koji liječe razne bolesti pluća. Koristite ga što više. Ćao! Ćao!